pozdravimo budućeg predsjednika Republike Hrvatske, Zorana Milanovića. Hvala onima koji su glasali za mene i onima koji nisu glasali za mene. I idemo u drugi krug. Ali ne idemo u rat. Ratovi su gotovi. Pobavimo od početka. Idemo u civiliziranu građansku utakmicu u kojoj neka pobjedi bolji. Vaše ruke. Govorit ću i činit ću